Treća nogometna liga Zapad bila je vrlo uspješna za istarske predstavnike koji nisu upisali niti jedan poraz. Prvi na teren izašao Rovinj na neugodnom terenu u Cresu i svladao domaćina s minimalnih 1-0 uz autogol Zubovića. Isti rezultat završio je i na Drozini. Uljanik je u derbiju kova pobjedio Vinodol golom Radonića pred kraj prvog poluvremena. Paznika je nadigrala Halobjan s 2-1, dok su i Medulin i Rudar remizirali s istim rezultatom protiv Crikvenice, odnosno u Hreljinu. Buježi su također slavili, pala je Kraljevica s 2-1, a jedini susret u susjednoj županiji odigrali su Pomorac i Nehaj, slavio domaćin s 3:2. Uljanik drži prvu poziciju sa 30 bodova, a slijedi Rovinj sa 2 boda manje na drugom mjestu. Taj se dvojac izdvojio na vrhu od Vinodola koji ima 22, te Nehaja i Pazinke koji imaju 20 bodova. Pomorac je na 6. mjestu, Cres ima bod manje, a Kraljevica 2 boda manje. Rudar se popeo do 9. mjesta sa 13 bodova, isto koliko imaju i Buježi na poziciji ispod. Halubjani naprijed skupili su 11 bodova, dok su posljednje dvije momčadi Medulin i Crikvenica. Paolo Juričić zabija kao na traci ove sezone, stigao je do 9 pogodaka i sada ima 2 više od dvojca Matković-Tomac. 6 komada zabili su Buršić iz Vinodola, Dedić iz Halubjana, Kalizan iz Buja, Mendrila iz Pomorca te Simeunović iz Uljanika. Posljednje kolo ovog jesenskog dijela natjecanja za vikend će biti vrlo izazovno za istarske predstavnike. Vidjet ćemo tako u Labinu derbi Rudara i Buja, ali i super derbi, ako se tako može nazvati, između drugog Rovinja i prvog Uljanika. Medulin će na svom terenu gostiti Napred iz Hreljina, dok će Pazinka otputovati u Novi Vinodolski. Od ostalih susreta, Kraljevica i Pomorac će sučeliti snage kao i Halubjan i Crikvenica, a posebno će atraktivan biti dvoboj Nehaja i Cresa. 12. kolo treće nogometne lige Zapad spojilo je u derbiju kola lidera iz Pule i gosti iz Novog Vinodolskog na Pulskoj bombonjeri. Uljanik ove sezone ima samo jedan poraz i drži prvu poziciju na tablici, dok su igrači Vinodola u ovu utakmicu ušli kao treća momčad prvenstva, a na susret su stigli bez nekoliko stožernih igrača. Prvi pokušaj upisali su Plavi, Radonić je tek počeo štimati nišanske sposobnosti, ovog puta preko gola, Ugrinović nije morao intervenirati. Nastavili su domaći napadati, a ovaj pokušaj Uljanika nakon ubacivanja nije ozbiljno ugrozio gol gostiju. Simeunović nas je već naviknuo na golove iz ovakvih prilika, a pogledajte samo koliko je to blizu bilo. No kada ne može Simeunović, može Radonić uz veliku pomoć gostujućeg golmana koji tako pokazat će se donosi Uljaniku 3 boda u ovoj utakmici. Prvi udarac Vinodola vidjeli smo pred kraj poluvremena, dalekometni pokušaj Jurak na vratima Uljanika nije imao posla oko ovog pokušaja. Drugi dio ponovno bolje otvara domaćin, sjajno spuštanje Pajkovića za Radonića koji tuče ravno u Grinovića. Nije se stalo samo na tome, Radonić je bio vrlo raspoložen, a vidjeli smo to u ovom solo pokušaju. Tik u samu vratnicu prošla je ova lopta iz slobodnog udarca, ostaje 1-0. Do kraja smo upisali još 2 pokušaja brodograditelja. Prvo je Radonić efektno pokušao pogoditi gol gostiju, da bi onda svoju sreću okušao i dalekometnim udarcem. 11. utakmica i 10. pobjeda Uljanika za 30. bod. Iduće posljednje kolo prije stanke momčad Saše Kolića donosi gostovanje u Rovinju na derbiju prve i druge momčadi prvenstva, dok će Vinodol na svom terenu igrati protiv još jedne istarske ekipe Pazinke iz središta Istre. Pobjeda je remi Buježa u posljednja 2 kola i to protiv kvalitetnih protivnika, dokaz su da se trudi rad i tekako isplati. A onda je došla na red i Kraljevica, s kojom su Istrijani sa sjevera Istre imali neriješene odnose, osobito nakon prošlosezonskog poraza. To je bio veliki motiv domaćina koji od starta nametnuo svoj ritam. Zato ćemo sažetak otvoriti golom Matije Kalizana u 3. minuti nakon odlične dubinske lopte u prostor. Ništa tu nije mogao s rok na vratima Kraljevice. Strašno, sjajno, sjajan početak, sjajan ovo. Nije se stalo samo na tome, nego su Buježi utakmicu riješili već nakon 6 minuta igre. Šoškić je potegao i zatresao mrežu gostiju u velikom stilu.
kakva gajba! Drugi dio utakmice otvaramo pokušajem Kraljevice preko Stanišića, ali mreža se ovog puta nije zatresla. Stižemo do sudačke nadoknade kada Kraljevica postiže i počasni pogodak, strelac je bio Filip Jagić. Eto, ničega, zaista, Potpuni šok za domaćina mogao je biti dvije minute kasnije, kada je još jednom zaprijetio Stanišić, ipak loptu iz gola nije na kraju izvadio Mandalenić i ostalo je 2-1 za Buje. 7 bodova iz 3 zadnje utakmice, čime Buježi itekako mogu biti zadovoljni. Iduće kolo domaćin će odigrati važan i uvijek atraktivan derbi u Labinu, dok će Kraljevice na svom terenu ugostiti Pomorac iz Kostrene. Derbi začelja vidjeli smo u okviru 12. kola treće nogometne lige Zapad. Pretposljednji Medulinci otišli su na gostovanje kod Feneraša iz Crikvenice. Očekivali smo tvrdu utakmicu bez puno riskiranja, a to smo u konačnici i dobili zbog čega su ekipe podijelile bodove. Ali nije se tako činilo na početku, zato što su žuto-crni već u 13. minuti poveli, doduše preko gostujućeg igrača Domagoj Vidović tako je nehotice zabio svoju mrežu nakon greške vratara. Domaćin je potom krenuo u napad, srčano postavljanje u blok spriječilo je ovaj udarac u okvir gola s ruba kaznenog prostora. A gotovo iz iste pozicije nekoliko minuta kasnije domaćin je ponovno uputio udarac koji je ovog puta završio iznad gola. Drugi dio dvoboja ponovno nastavljamo sa dobrim prilikama Crikvenice, a ovaj udarac prolazi u samu vratnicu. Isti ishod vidjeli smo i šansu kasnije, još jednom nije bilo potrebe za intervencijom Patrika Laganisa. I onda ključni trenutak za domaćina kada Milan Kukuljan sudi izravni udarac 11 metara, a to na najbolji način koristi Marin Ribarić i postavlja konačnik Crikvenica 1, Medulin 1. Ishod ove utakmice nije poremetio plasman na tablici prvenstva, a hoće li tako i ostati, iduće kolo vidjet ćemo za 7 dana. U međuvremenu, Medulinci će na svom terenu igrati protiv ekipe iz Hreljina, dok će Crikvenica otići u Viškovo kod Halubjana. Dva remija od 1:1 u posljednje dvije utakmice pomalo je umirilo težnje Rovinja za savršenim skorom u jesenskom dijelu prvenstva. No, svakako i dalje postoji nada da se kiksom Uljanika Kanarinci mogu popesti na lidersku poziciju. Upravo zbog toga, bez kalkulacija, ušli su u ovu utakmicu sa Cresom. Ipak, ponekad je potrebna i sreća, a ona se osmijehnula na samom startu utakmice kada Antonio Zubović slučajno šalje loptu u svoju mrežu za pokazat će se ključni trenutak dvoboja. Domaćin je potom sve karte bacio napad, pa do kraja poluvremena vidimo 4 prilike. Prvo je intervenirao Starčić nakon prizemnog pokušaja s desne strane. Okić nije na najbolji način okončao ovaj solo prodor kapetana domaćih, ostaje 0-1. Zato smo vidjeli još jedan sjajan prodor između linija žutih, u konačnici čisti obrana gostiju. Da bi do predaha Cres upisao zadnju priliku izravnim udarcem i slobodnog udarca. Drugi dio utakmice bolje otvaraju Rovinježi koji su konsolidirali svoje redove. Dobru obranu pišemo Šušku nakon prizemnog udarca po sredini gola. Nastavio se pritisak, Šušak je još jednom bio primoran intervenirati, doduše nije to bio ozbiljan udarac. Ali na sličan je način završio i ovaj pokušaj s 25 metara od gola, mreža se niti ovog puta ne trese. Do kraja susreta priliku za poravnanje rezultata imao je domaćin, ali Starčić odlično brani i donosi svoj ekipi važna 3 boda. Rovinjci su se napunili samopouzdanjem, a upravo će im to trebati ovog vikenda kada na njihov teren dolazi lider iz Pule na biti ili ne biti. S druge strane, Cres će na utakmicu otići u Senjko Nehaja i tamo tražiti iskupljenje za prosute bodove. Rudari su nakon poraza od Cresa u 8. kolu krenuli rapidno rasti u formi, a to je rezultiralo sa 3 pobjede u nizu. Upravo zbog toga bilo je važno ne prosuti bodove na gostovanju u Hreljinu, a to su u konačnici unatoč zahtjevnoj igri i odličnom protivniku i sami uspjeli. Susret je bolje otvorio domaćin prolazak po lijevom boku između dva igrača Rudara, ali slaba završnica, loptu lako hvata Blažina. Ostajemo na tom dijelu terena, ubacivanje i slobodnog udarca, a pokušaj glavom prolazi pored vratnice. Puno bliži i ozbiljniji udarac iz prekida vidjeli smo od Stepčića 6 minuta kasnije, a sjajnu intervenciju pišemo Hermanu. Na
nakon predaha igralo se oprezno, sve dok taktičko nabudrivanje nije prekinuo Laris Karić pogotkom iz blizine u 78. minuti. Nova konkretnija prilika domaćina uslijedila je nakon ubacivanja s desne strane terena, lopta odsjeda na prečki i odlazi u gol out. A to je tek bila uvertira u školski odigranu kontru bijelih i majstralan pogodak Tomljanovića za 1-1. Zadnja sjajna prilika na susretu mogao je u potpunosti prevagnuti bodove na stranu naprijeda, ali ipak nije bilo dovoljno preciznosti, fenomenalno brani Blažina. Rudar je tako na 9. poziciji dok je naprijed ostao na 12. mjestu. Iduće kolo, Labinjane vodi na istarski derbi sa Buježima, dok će momčad iz Hrenjina otići na jug Istre na utakmicu protiv Medulina. Nakon poraza protiv Cresa, ekipa Halobjana demotivirana je stigla u Pazin kod Pazinke koja ove sezone igra odlično i to se naravno vidi po mjestu na tablici prvenstva. No u ovoj utakmici do izražaja došla taktička disciplina i trenerski potpis domaće momčadi koja je od starta zagospodarila terenom i susret riješila već u prvom poluvremenu. A susret otvaramo odličnim kretanjima veznih igrača i potom dubinskom loptom za Prenca koji fantastično trese mrežu za 1-0. Nastavila je pritiskati Pazinka, ovog puta ubacivanje u kazneni prostor, a napadač plavih trese mrežu sa vanjske strane. Osim iz blizine, zabilježili smo i ovaj udarac iz okreta sa ruba 16 metara, no lopta odlazi pored vratnice. Ali zato zanimljivu situaciju vidimo u 32. minuti, polu kontra Pazinke, Bedenik odlično brani, domaćin traži igranje rukom, sudac nastavlja igru i dobro da jest jer je Prenc još jednom pogodio za novo slavlje domaćina. Treći pogodak mogao je domaćin zabiti iz okreta sa 17 metara, ali ovog puta Bedenik nije imao posla. Ipak, gosti nisu bili bez prilike, pogledajte samo ovo odlično okretanje strane, a zahvaljujući intervenciji Mendikovića nećemo pisati novi pogodak na susretu. Gostujući vratar neprestano je bio na oprezu, a dobro postavljen je bio i u ovoj prilici i slobodnog udarca. Drugi dio otvaramo pokušajem sa iste pozicije, ovog puta gosti su tukli prema golu i zatresli stativu gola Pazinke. Pazinka je uzvratila, defanzivan start gostiju nije donio do traženog penala, a niti ofanzivna reakcija i udarac s glavom nije urodio plodom. Prenc je do hetrika mogao nešto kasnije kada se sjurio prema golu crveno-bijelih, odlično brani gostujući vratar. Gosti su poznati po opasnim prekidima, a upravo je jedan takav doveo do zgoditka u 72. minuti. Najbolje se ovdje snašao Mirko Valenčić i smanjio za ostatak na semaforu. Pazinka je nastavila igrati, novu priliku vidimo 8 minuta kasnije, odličnom proigravanju u prostor za Rabara koji tuče ravno u Bedenika. To je bilo sve od ove utakmice, 6. bod Pazinke u posljednje dvije utakmice što im je donijelo 5. mjesto. Iduće kolo Plava Legija putuje u Novi Vinodolski dok će Halobjan na svom terenu dočekati Crikvenicu. Četvrti rang nogometne lige skupine Rijeka obilježile su same pobjede istarskih predstavnika koji su pritom postigli 15 pogodaka uz tek 3 primljena. Žmin je na gostovanju pobjedio Borac u Bakru sa 2-0, dok je Mladost petardom golova deklasirala Klanu. Fontana je u tvrdoj utakmici teže od očekivanog svladala Lovran s 2-1, ali su zato Banjole opisale laku pobjedu protiv Gospića sa pokerom golova. U Mag korača prema vrhu tablice pala je Draga s 2:1. Dvije utakmice u susjednoj županiji završile su pobjedom gostiju, Omišalj je savladao Otočac minimalnih 1-0, dok je Novalja opisala visoku pobjedu u Rijeci kod Lokomotive. Omišalj je prvi sa 29 bodova, no u stopu prati Umag sa 2 boda manje i Banjole s 3 boda manje. Novalja ima 22 boda, Fontana je na 5. poziciji sa 21 bodom, dok sredinu tablice drže Lokomotiva i Otočac, između kojih je 2 boda razlike.
Borac, Žminj, Mladost, Draga, Gospić i Klana imaju 13, odnosno 12 bodova i bit će jako zanimljivo pratiti raspored događaja u idućem kolu. Posljednja momčad je i dalje Lovran bez ijedne pobjede. Ahmad Šarbini ima 14 golova, a slijedi ga klupski kolega Prtenjača sa 2 gola manje. Na trećem su mjestu 4 igrača sa po 9 golova, to su Čačić i Župan iz Novalje, Lepinjica iz Žminja i Pičuljan iz Lokomotive. Ovogodišnji dio sezone zatvaramo atraktivnim utakmicama istarskih predstavnika. Druga i prva momčad lige bore se za titulu jesenskog prvaka. Može li Umag u foto finišu prestići Omišalj i zasjesti na prvo mjesto tablice? Banjole će nakon visoke pobjede otići kod Fenjeraša u Lovran, Futana također putuje ovog puta u Klanu, a vidjet ćemo i istarski susret Žminja i Mladosti iz Fažane. U susjednoj Županiji sučelit će se Novalja i Borac, Draga i Lokomotiva, te Gospić i Otočac. Nakon prošlotjedne velike pobjede protiv lidera u Omišlju, nogometaši Banjola su u sklopu 12. kola dočekali igrače Gospića. Na Premantinki je bez većih problema apsolviran oslabljeni Gospić, koji je u Banjole doputovao bez pričuvnih igrača. Domaćin je to rutinski iskoristio i novim trobodom nastavio lov za vodećim dvojcem. Susret je bolje otvorila momčad trenera Tomića. Hajr Lahović je nakon prekida primio loptu na 30 metara, napravio nekoliko koraka naprijed i potom pucao tik u samu vratnicu. To je bio nagovještaj sjajne akcije u 14. minuti. Prodor po desnoj strani, kratka kombinatorika izvan 16 metara od gola, a potom lopta dolazi do Andreja Bičaka koji pogađa kut gola za 1-0. Na prvu priliku gostiju čekali smo 17 minuta igre. Ubacivanje s kornera, Grmača puca glavom, no teško je Rešidovića savladati na takav način. Lijepu šansu vidjeli smo i nekoliko minuta kasnije. Odlično ubacivanje ovogodišnjeg pojačanja Vigana Hođe, sjajno primanje Antanaskovića koji pogađa prečku, ostaje 1-0. I kapetan Filipović je okušao svoju sreću nakon ubacivanja, udarac glavom lako hvata Ante Pedić na vratima Gospića. A pogledajte samo ovu akciju Banjola koja je završila sviranjem izravnog udarca s 11 metara. Može li se Hajrahovića uopće zaustaviti na drugačiji način? To je bila prilika za Antanaskovića, koji na svoja leđa preuzima odgovornost i pogađa u desnu stranu za 2-0. Strijelac prvog poluvremena Andreja Bičak još se jednom našao oči u oči sa Pedićem, koji ovog puta odlično brani iz blizine, a napadač Banjola ne uspijeva u ponovljenoj prilici zatresti mrežu. I Banjole imaju svoga duta na vratima, Rešidović ovaj dalekometni pokušaj brani fantastičnom paradom. U posljednjim trenucima prvog dijela vidjeli smo još jedan pogodak. Hođa je ubacio iz kornera, a precizno i odmjereno gol zabija Filipović s kojim rezultatom se i otišlo na odmor. A drugi dio ćemo otvoriti još jednim penalom za domaću momčad. Kamenicki je probio lijevi bok i sjurio se prema golu, a sleđa ga ruši Ivan Prša. Drugi penal, drugi zgoditak iz penala kaže upravo Kamenicki, koji vodi svoju ekipu na 4-0. Izvještaj ćemo pak zatvoriti ovim atraktivnim škaricama Davida Lukezija, koji je u konačnici poništen zbog zaleđa. Jesenski dio prvenstva igrači Dragana Tomića završit će na gostovanju kod Fenjeraša Lovrana, dok će Gospić na svom terenu ugostiti Otočac i tako odigrati derbi goranskog dijela Primorsko-goranske županije. Prema procjenama nogometnih stručnjaka trebala je to biti rutinska pobjeda Funtane u sklopu predzadnje kola, no Fenjeraš iz Lovrana pokazao se kao tvrdi orah i na momente ozbiljno prijetio Funtanjanima, a u goste je stigao uz tek jednu zamjenu dok je domaćinu nedostajao iskusni Emanuel Šegon. Prvu ozbiljnu priliku na susretu vidjeli smo od strane Lovrana. David Mrđenović gađao je preko živog zida, no nije bio dovoljno precizan, nema prijetnje za gol Funtane. Ako ne može s lijeve, možda može s desne strane. Mrđenović niti ovog puta ne pogađa okvir gola. Treća sreća za Mrđenovića nije bila uspješna, ali je sada pogodio okvir gola i to ravno u Milokanija. Selimo na lijevu polovicu, još jedan prekid na utakmici, nakon ubacivanja, Ciglar silovito tuče preko gola. Prvi udarac u okvir gola upisao je Vlizlo kojem udarac brani Torbarina, a u nastavku akcije obrana Lovrana čisti pokušaj Valentina Banića i to je bilo sve od prvih 45 minuta. A drugi dio ćemo odmah otvoriti ljepoticom koju je započeo Sardelin, potegao dobrih 40 metara i oslobodio se čuvara pa potom dodao za Vlizla koji ne promašuje ovakve prilike i vodi svoju ekipu na 1-0.
Igralo se potom samo 10 minuta, Vlizlo pada u 16 tercu, sudac pokazuje da se igra nastavlja, a lopta na drugu stativu dolazi do Babića koji iskusno i mirno matira vratara Lovrana za 2-0. I onda jedan od najljepših golova kola Flendrovića koji je netom prije ušao u igru. Precizno odmjereno u same rašlje u solo akciji ovog mladog napadača. Vlizlo je mogao postaviti točku na i ove utakmice 5 minuta kasnije, no sjajno brani Torbarina. Do kraja utakmice upisali smo još jednu veliku obranu Torbarine, odnosno promašaj Fontane. Nedostalo je ovdje koncentracije Abela Peteha. Fontana se ovom pobjedom popela na 5. mjesto tablice, pa će iduću utakmicu odigrati u gostima kod Klane. Lovran će pak polusezonu zaključiti na svom terenu protiv momčadi Banjola. Poraz u zahtjevnoj utakmici protiv Klane prošlog kola Žmincima je poremetio planove u lovu na gornji dio prvenstvene tablice, zato su s puno optimizma otputovali u Bakar, ne bili tamošnjem borcu, ukrali bodove i kući se vratili punog pljena. Upravo je to bio motiv njihova gostovanja, a od samog starta vidjela se velika želja i volja gostiju da uzmu 3 boda i tako mirno dočekaju kraj jesenskog dijela prvenstva koji ih očekuje protiv Mladosti iz Fažane. Prvu priliku pišemo već u prvoj minuti. Lepinica je primio loptu na 20 metara od gola i tu kao prvi kut Benulić na vratima borca paradom brani i šalje loptu u gol out. Ozbiljniju šansu domaćina vidjeli smo 20 minuta kasnije. Pelc je primio odličnu dugu loptu, proslijedio za Žeželića koji u nastavku tuče prema golu. Sjajnu obranu pišemo Vujici koji tako čuva svoja vrata. Ipak Žminci su bili bolji i u 32. minuti postigli prvi pogodak. Solo prodor Lepinice kroz cijelu obranu domaćina i u konačnici ga nije uspio zaustaviti niti do tada vrlo dobar Benulić. A kada ne zabija, onda u pravilu asistira. Lepinica je poslao loptu u prostor za Kržanca koji se najbolje snalazi u gužvi i pogađa za povećanje vodstva na početku drugog poluvremena. Nije se stalo samo na tome. Želja za novi zgoditak uslijedila je 6 minuta kasnije, ali odličnu polukontru plavih na najbolji način sprječava Benulić i to u 2 navrata. Ipak domaćin nije ostao bez šanse. Sjajna odigrana akcija i kombinatorika na rubu 16 terca pa nagli ulazak u kazneni prostor primoraje obranu Žminja na prekršaj zbog čega Jasenko Mujić pokazuje na bijelu točku. Fabio Ramiro bio je taj koji se odlučio izvesti ovaj 11 terac, ali nije računao na raspoloženog Vujicu koji pogađa stranu i skida udarac i to je bilo sve od ovog dvoboja. Velika pobjeda Žminja i nova 3 boda garancija su motiviranog ulaska u iduće kolo kada igraju protiv Mladosti iz Fažane. S druge strane, borac će otputovati u Novalju na susjedni derbi protiv istoimenog domaćina. 9 bodova iz 3 posljednje utakmice, to je rezultat Umaga u ovom rangu natjecanja što im je donijelo visoko drugo mjesto. Lov za liderom iz Omišlja nastavio se i u ovom dvoboju protiv Drage. S druge strane, gosti su upisali tek jedan bod u isto toliko utakmica zbog čega je domaćin označen favoritom i to je u konačnici i opravdao. Nakon samo nekoliko minuta pišemo prvu priliku za žuto-plave. Lijepa varka i udarac lijevom nogom s ruba kaznenog prostora završava u stativi, ostaje 0-0. No već u 8. minuti Luka Čavarović trese mrežu gostiju nakon ubacivanja točno na njegovu glavu. Nije se stalo samo na tome. Ivan Babić također se upisao u listu strjelaca, a spomenuti igrač našao se potpuno sam na drugoj stativi. Uslijedio je pokušaj Drage, ubačaj iz kuta na prvu stativu, a udarac glavom pogađa prečku. Vraćamo se nazad na desnu polovicu, domaćin je zaprijetio za 20 metara, lak je to pljen za Milića na vratima Drage. Sjajnu intervenciju gostujućeg branića vidjeli smo samo nekoliko minuta kasnije, domaćin nije uspio zatresti mrežu iz peterca. Kratka kombinatorika na sredini terena rezultirala je udarcem s distance koji završava točno u rukama Milića.
Zanimljiv gol vidjeli smo pred kraj prvog poluvremena. Jedna duga lopta u for od strane stopera, a u nastavku akcije Sinožić stiže do lopte i smanjuje na 2-1. Drugi dio susreta otvaramo dvostrukom šansom Umaga. Prvo nakon ubacivanja iz kornera, a potom i nakon udarca s ruba kaznenog prostora. No, nastavimo mi u tom ritmu. Umag je u još tri prilike mogao zabiti pogodak. Najprije Milić ukrotio polu kontru koja je krenula s desne strane. Zatim je spomenuti vratar obranio udarac iz slobodnog, da bi u konačnici spriječio novi pogodak. Umag je zadržao drugo mjesto na tablici s samo dva boda razlike ispred vodišeg Omišlja s kojim se susreće u derbiju kola ovog vikenda. Draga će nakon ovog poraza polusezonu zaključiti utakmicom protiv Lokomotive na svom terenu. Ovog smo vikenda u prvoj županijskoj nogometnoj ligi vidjeli ispod prosječnih 18 pogodaka uz tek jednu pobjedu gostiju, dva remija te 4 pobjede domaćina. Beli vrh je dobar dio utakmice ozbiljno prijetio gostima, no Iskra je pobjedila s 2-1 i uzela nova 3 boda. Štinjan je pak bez velikih muka savladao Rabac na Fortinu, a isto je učinio i Vodnjan protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, završilo je 2-0. Jedini susret bez pogodaka viđen je u Vrsaru gdje je gostovala Dajla, a još jedan remi smo upisali u derbiju kola između Ližnjana i Smoljanci Sloboda, zabijali su Balde i Mauro Mišan. Iznenađenje su priredili igrači Potpića na Dubrovi, pala je Istra iz Pule, a pregled kola zaključujemo očekivanom pobjedom Marčane protiv Muntića. Ližnjan je remijem protiv Smoljanci Sloboda došao do 25. boda i sada dijeli isto toliko bodova sa Štinjanom na drugom mjestu. Marčanci, Dajla i Iskra imaju 23 boda i nalaze se od 3. do 5. mjesta, a slijedi donedavni lider Istra iz Pule na 6. mjestu sa samo bodom više od Smoljanci Sloboda i Vodnjana. Vrsar je 9. momčad prvenstva, a nakon njega dolaze Potpićani Mladost, dva kluba sa 13 bodova. Posljednje tri ekipe su Veli Vrh, Rabac i Muntić. Trešnjić na vrhu liste strijelaca ima 14 pogodaka i sada bježi Birkiću iz Marčane za 5 golova. 8 puta su mreže tresli Kontošić, Sić i Šnur, dok 7 zgoditaka imaju Fejzić i Jurošević. Sljedeće kolo prije jesenske pauze otvaraju Muntić i Veli Vrh na Grabri, a vidjet ćemo i susret Istre iz Pule i Marčane na Fortinu. Smoljanci Sloboda dočekat će preporođenu momčad Potpična, Ližnjan putuje na derbi protiv Dajle, a kod Mladosti iz Rovinjskog Sela dolazi Vrsar. Zanimljivu utakmicu zasigurno ćemo gledati u Rapcu između istoimenog domaćina i Vodnjana, a pregled idućeg kola zaključujemo najavom dvoboja Iskre i Štinjana. Nakon prošlotjednog remija na uvijek izazovnom gostovanju u Rapcu, momčad Fatosa Hođe došao je na Tivoli kod Velog Vrha, koji je pak u ovu utakmicu ušao nakon teškog poraza od Marčane. Obje momčadi težile su trobodu kako bi se što više približile vrhu tablice pred kraj jesenskog dijela prvenstva, a u tome su u konačnici ipak uspjeli gosti. Već na samom početku utakmice pao je prvi gol. Mehić je ubacio u 16-terac, a lopta nakon dodavanja završava točno na trepavici Lazarića, koji skida paučinu za 0:1. Uslijedio je novi prekid, ubacivanje s kornera, Ruba gubi loptu koja dolazi do Ilinčića, a spomenuti igrač skida letvicu izvrsnosti koju je ranije postavio Lazarić i poravnava na 1-1. Nismo tu stali s prekidima, Iskrin oštar ubačaj u kazneni prostor, lopta ponovno na lijevu stranu i ponovno pišemo pokušaj glavom kojeg brani Zovko. Selimo nazad na desnu polovicu, podrugovac je dodao za Rubu koji fantastično pronalazi Ilinčića, ali još bolju obranu pišemo Todoroviću. Brzo izvođenje kornera zamalo je rezultiralo potpunim preokretom, Radola je na ubacivanje Ilinčića očešao loptu koju lako hvata Todorović. Drugi dio otvaramo još jednim prekidom, ovog puta za Veli Vrh, snažan udarac Rube u konačnici pogađa stativu. U nastavku nakon izvođenja auta svoju sreću okušao i Kodnik koji ne uspijeva gurnuti loptu u okvir gola.
Lijepu akciju vidjeli smo nekoliko trenutaka kasnije s kornera brani Zovko. Zanimljivu situaciju vidjeli smo u idućoj akciji. Ubacivanje s kuta, Zukić gađa glavom i pogađa Žgombu u ruku, a odmah potom i trese mrežu. Međutim, sudac označava prekid i sudi penal za Iskru. Upravo iz tog jedanaesterca Iskra je donijela kući nova tri boda, precizan je bio Haris Alić. Ali Veli Vrh se nije predao. Bevi Akva krade loptu na rubu 16-terca i tuče prema golu, nezgodan udarac brani Todorović. Lijepu obranu upisujemo i na drugoj strani, Zovko pokazuje o kakvom se talentu radi. Ovo je 7. pobjeda Iskre u dosadašnjem dijelu prvenstva i 9. poraz Velog Vrha. Iduće kolo igrači Iskre na svom terenu igraju težak susret protiv favorizirane momčadi Štinjana, dok će Veli Vrh biti u prednosti na terenu Muntića. Predivno jesensko vrijeme stiglo je na suncem okupano igralište u Vodnjan kod istoimenog domaćina koji je ugostio momčad Mladosti iz Rovinjskog sela. Domaćin je utakmicu ušao nakon poraza protiv Dajle pa se htio iskupiti za prosute bodove, a isto se može reći i za goste koji su stradali na svom terenu od Štinjana. Uvodno ispitivanje snaga prekinuto je prekrasnim golom najmlađeg igrača lige, 16-godišnji Ivan Mošnja, tako se nogometnoj javnosti predstavio na najbolji mogući način, a mi ćemo ga zasigurno imati prilika vidjeti još u ovoj emisiji. Mogli su Vodnjanci nedugo zatim i povećati vodstvo preko Sića, no Moskotelo čuva svoju mrežu. Sić je potom probio desnu stranu i oštro centrirao na Mošnju, čija reakcija otkriva da je nedostajalo koncentracije, no svjetla je budućnost pred njime. Gosti su se u utakmicu mogli vratiti pokušajem i slobodnog udarca, ali lopta završava točno rukama Čaje na vratima domaćih. Pogledajte samo ovu akciju domaćina koja bi se zasigurno vrtila po svim televizijskim kanalima. Sić je srčano pretrčao čak tri igrača i dodao za Mošnju kojem fantastično brani Moskatelo. A kada smo u prvom poluvremenu rekli da ćemo Mošnju vidjeti još u ovoj emisiji, mislili smo već na ovu priliku na utakmici kada je nesebično dodao za najboljeg strelca domaćih i to je 2-0 na semaforu. Vodnjan je tako upisao 6. pobjedu u prvenstvu, a jesen će zaključiti susretom protiv Rapca. S druge strane, Mladost će na svom terenu dočekati susjede iz Vrsara. 12. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja spojilo je u predzadnjem kolu prije jesenske pauze momčadi Vrsara i gosti iz Dajle, istoimeni nogometni klub. Dvoboj je obilježen tvrdom igrom, ali gledatelji su vidjeli i pokoje prilike koje, da su realizirane, potpuno mu je promijenile ishod meča. Pa krenimo odmah na prvu priliku gostiju preko Petrovića u 6. minuti, koji je nakon kratke kombinatorike okušao svoju sreću s 20 metara ravno Stipanova, koji to hvata bez poteškoća. Nastavili su gosti pritiskati, pa 10 minuta kasnije vidimo još jednu šansu. Ovog puta tukao je Badanjak u vrlo i dobroj situaciji za postizanje gola, no lopta je prošla preko noge i završila u gol autu. I ponebolji igrač Dajle ove sezone, David Krčalić, mogao se upisati u strijevce, no nedostajalo je ipak jačine u ovom udarcu. Drugi dio, Dajla je dignula tempo i nastavila u istom ritmu pritiskati. Krčalić je ubacio, ali Petrović šalje loptu pored gola, ostaje 0-0. Ranije spomenuta sedmica gostiju još jednom se našla u prilici, no nije to bio udarac koji bi tako lako ugrozio gol iskusnog Stipanova. Prvi udarac u okvir gola domaćina opisali smo tek u 76. minuti preko Šverka, koji je u igru ušao 5 minuta ranije. Intervenciju na golu Dajle upisujemo Novakoviću. Mogli su domaćini potpuno šokirati goste pred kraj utakmice preko Simića, a udarac završava u samu vratnicu. Bilo je to sve od ovog dvoboja, podjela bodova u Vrsaru, a istoimeni domaćin u idućem će kolu otići na gostovanje u susjedni Rovinj kod Mladosti. S druge strane, Dajla će dočekati lidera prvenstva i tako na vrlo važnoj i teškoj utakmici zaključiti jesenski dio natjecanja. Marčana ove sezone igra doista odlično, a u ovoj utakmicu protiv Fenjeraša Muntića ušla s maksimalnim brojem bodova u posljednja tri odigrana susreta, što im je donijelo treće mjesto na tablici. S druge strane, Muntić nije još pronašao najbolju formu, a dojam je da se čeka jesenska pauza kako bi se konsolidirali igrački i krenuli sakupljati potrebne bodove. Prvu šansu pišemo Birkiću u 11. minuti, udara za distance prolazi u samu stativu, nema potrebe za intervencijom kapetana Muntića.
ali je zato Crljenicu isti igrač primorao na obranu 4 minute kasnije, ostaje 0-0. Na prvu šansu Muntića čekali smo 21 minutu, zaprijetio je u ovoj prilici Matija Dankić s kakvih 40 metara, brani Pletikos. Spornu situaciju vidimo u 28. minuti, Andrija Šnur zatresao je mrežu gostiju, a Patrik Benković poništio je gol s nedozvoljene pozicije, je li bila, prosudite sami. Izbio je potom Radolović na polovicu Muntića nakon dodavanja Birkića, a usporena reakcija dala je mogućnost Crljenici da pripremi odličnu obranu, a vidjeli smo kasnije i loptu na prečki. Na predak se otišlo nakon prilike Agaja u 40. minuti, no još jednom odlično reagira Crljenica. Pomalo podcjenjivački pristup crvenih potpuno se promijenio u drugom dijelu, pa već 2 minute nakon vidimo fantastičan gol Birkića koji je vidio izlazak Crljenice sa svojih vrata. Birkiću se nakon 20 minuta pripisao još jedan gol, obrana Muntića za njega jednostavno nije imala rješenja. Konačnih Marčana 3, Muntić 0 postavio je u 89. minuti, Andrija Šnur nakon odlične lopte na drugu stativu. Marčana je tako nastavila pobjednički niz, a hoće li to uspjeti i za vikend vidit ćemo u dvoboju protiv Istre iz Pule. S druge strane, Muntić će kraj polusezone zaključiti na svom terenu protiv momčadi s Pulskog Tivolija. Vrlo važnu utakmicu za obje ekipe vidjeli smo za vikend na Dumbrovi, na kojoj su se sastali domaći potpičanci i gosti Istra iz Pule. Vremena kada Istra gospodarila tablicom prvenstva, nažalost po njih su prošla, pa su se htjeli vratiti na staze pobjeda, a Divis Potpična polako se diže i kreće prema gornjem dijelu tablice. Prvi korak u tome bila je upravo ova utakmica. Upravo je domaćin krenuo bolje po svoj cilj, već u 4. minuti Fejzić je matirao Mahmutovića nakon loše reakcije gostujuće obrane. Nije se stalo samo na greškama prilikom pogotka Fejzića, još jednom su gostujući igrači loše reagirali, ovog puta to je na najbolji način iskoristio Erik Burul za 2-0. Nakon pola sata igre vidimo i treći pogodak, precizan je bio Fejzić nakon oštrog ubacivanja i slobodnog udarca. Istra se probudila tek pred kraj poluvremena, pa prvu priliku pišemo preko Markovića kojem neugodan udarac brani Aničić. Nastavak dvoboja zagrijao je dlanove navijačima nakon ovih atraktivnih škarica Rikarda Cijelića u 46. minuti. Ali i Istra imala što za pokazati. Igrala se 60. minuta kada Toni Kinkela trese mrežu Potpična nakon odbijanca kojeg je obranom servirao Aničić. Minuta kasnije, zadnja prilika na utakmici kojom su gosti mogli ublažiti poraz, pokušaj Vukovića nije urodio plodom i to je 3-1 za domaćina. U idućem kolu, zeleno-žuti na svom terenu igra još jedan težak susret protiv Marčane, dok će potpičanci pobjednički niz pokušati nastaviti protiv Smoljanci Slobode u Savičenti. Jedna od najiščekivanijih utakmica ovog kola bila između Ližnjana i Smoljanci Sloboda. Poznati su njihovi zanimljivi dvoboji prošlih sezona, a ovaj je imao posebnu važnost zbog male bodovne razlike, kao i činjenice da oba kluba žele jesenski dio sezone okončati pobjedom. A mi ćemo izvještaj odmah otvoriti pokazivanjem glavnog arbitra na bijelu točku, a teško je iz ovog kuta vidjeti tko su bili akteri. No zato znamo da je Tomišić fantastičnom obranom sačuvao svoju mrežu netaknutom. Ipak minutu nakon ubacivanja iz kuta na prvu stativu, a u gužvi se najbolje snalazi Dino Balde i postavlja 1-0. Još jednom je domaćin zaprijetio u 19. minuti, a pokušaj Uroševića završio je na prečki. A kada ne zabijete takve prilike, u nogometu stigne kazna. Upravo se to i dogodilo nakon pola sata igre kada Mauro Mišan poravnava na 1-1. Drugi dio utakmice otvaramo kao i početak izvještaja sviranjem prekršaja unutar kaznenog prostora, što znači novi penal. Mauro Čude uzeo je zalet i precizno gađao, no Tomišić još jednom na visini zadatka i pokazuje o kakvom se talentu radi. Time ćemo zaključiti ovaj dvoboj i najaviti zadnju utakmicu Ližnjana ove sezone protiv vrlo dobre Dajle u gostima, dok će Savičentini na svom terenu ugostiti nogometaše Potpična. Selimo u natjecanje niže, druga županijska nogometna liga ponudila je 19 pogodaka, tek jedan više od najvišeg ranga. Valdebek je na svom terenu u posljednjim sekundama dvoboja preko Vanje Rube stigao do troboda protiv Brtonigle Nova Vas. Višnjan je ugostio Kaštelure Labince, koji su se pokazali kao tvrdi orah, završilo 1:3.
Momjan igra sve bolje, ovog puta pao je Valmondon s 2-1. Utakmica Purisa i Buzeta se nažalost nije odigrala, ali je zato Peroj s minimalnih 1-0 u derbiju kola nadigrao Kanfanar uz jedini pogodak najboljeg strelca lige. 4 gola pao je u Vižinadi, Istra i Stara nije uspjela nametnuti svoj ritam, a poker gola vidjeli smo i na utakmici Arne Peruški i Petrovije, gosti se kući tako vraćaju praznih ruku. Peroj je osigurao naslov jesenskog prvaka i sada ima 26 bodova, a bježi Višnjanu za 4, odnosno Kanfanaru za 5 bodova. Arne Peruški je četvrta momčad prvenstva, a 3 boda manje imaju Kaštelir Labinci, Petrovija i Istra i Stara. Sredinu tablice drže Vižinada sa 16, Valdebek sa 15, te Valbanon i Buzet sa 13 bodova. Posljednje 3 ekipe su Brtonigla Nova Vas, Momjan i Puris. Pogodak protiv Kanfanara bio je 14. Vučetićev zgoditak ove sezone u prvenstvu, a u stopu ga prati Banko iz Višnjana sa 3 gola manje. Nisu daleko niti Kraljević i Ritoša sa 10, te Ferenac iz Grablić sa 9 golova. Jesenski dio natjecanja zaključit ćemo utakmicom Petrovije koja na svom terenu dočekuje 2 boda udaljeni Valdebek. Vižinada će ugostiti Arne Peruški, dok će Peroj naslov jesenskog prvaka proslaviti na svom terenu protiv Istre i Stara. Nadamo se da će se ovog puta odigrati utakmica u Buzetu, dolazi Kanfanar, a zato smo sigurni da će zanimljivo biti u Valbanonu gdje se susreću istoimeni klub i gosti iz Svetog Petra u šumi. Pretposljednji Momjan gostuje u Kašteliru, dok će druga momčad iz Višnjana otići na uvijek neugodno gostovanje kod Brtonigla Nova Vas. Tri su utakmice 11. kola treće ŽNL Jug odigrane u subotu. U Manja Dvorcima je gostovala Galižana. Domaći su poveli do 9. minute s 2-0, poentirali su Dalibor Pliško i Ivan Benčić. Do 41. minute, točnije golovima u 12. 35. i toj 41. Galižana preko Luke Šverka i Danijela Benčića stiže do 2-3. Ipak za konačni remi 3-3 pogodio je Tedi Pačić u 61. minuti. U Snašićima je kod poleta gostovao Plomin. U 5. minuti Donald Mužu dovodi goste u vodstvo, ali samo 3 minute kasnije Ivan Honović zabija za 1-1. Na povrijeme se odlazi s 1-1, a onda u nastavku domaćin dolazi do 4-1, zabili su još Mohorović, Černjul i Batelić. Cement je okončao za njih nevjerojatnu polusezonu. Barbanci nisu bili na razini, a u 46. minuti već je bilo konačnih 3-0. Strijelci za domaće su bili Moris Miskić, Toni Cukon i Robert Peruško. Cement je, kao što smo rekli, 100% na vrhu tablice sa 30 bodova, dok je Raša na drugom mjestu sa 19 bodova i utakmicom manje. Slijedi Polet uz 15 bodova, pa Barban na četvrtoj poziciji sa 2 boda manje. Jedinstvo Omladinac je peta momčad prvenstva, Pomin 6., dok su posljednje 3 ekipe Manja Dvorci, Galižana i Šišan. Prvi topnik ove lige je Miljković iz Raše sa 13 golova, dok Matulja ima 7 zgoditaka. Miskić i Mulovdić imaju 6 golova, a slijedi potom trojac Benazić, Mužul i Peruško, koji su 5 puta tresli protivničke mreže. Proljeće će otvoriti Barban i Jedinstvo Omladinac, dok će Manja Dvorci put Šišana kod posljednje ekipe prvenstva. Može li Galižana zaprijetiti Poletu, odnosno hoće li Plomin ugroziti Rašu, vidjet ćemo u ožujku iduće godine.